Iz izlaganja o Ivanovu evanđelju svetog Čirila Aleksandrijskoga biskupa. Ako ja ne odem, utješitelj neće doći k vama. Isus je dovršio sve što je imao učiniti na zemlji, ali je trebao još da mi postanemo dionici njegove božanske naravi ili da se naš život promijeni u neki drugi i pretvori u novo i sveto zajedništvo s Bogom. A to se moglo ostvariti samo posredovanjem Duha Svetoga. Najprikladnije vrijeme da Duh Sveti dođe i na nas siđe bilo je ono iza uzašašća našega Spasitelja Isusa Krista. Dok je još Krist i tijelom boravio na zemlji sa svojim vjernima, čini mi se da su oni u njemu gledali djelitelja svih dobara. A kad je došlo vrijeme da uzađe k nebeskom Ocu, zar nije trebalo da bude prisutan po svom duhu među svojim štovateljima, da bi po vjeri stanovao u našim srcima i da bismo, imajući ga u sebi, mogli s pouzdanjem uskliknuti: Aba, Oče. Tako bismo lako uznapredovali u svakoj kreposti, a osim toga bismo s pomoću svemogućeg duha postali snažni i nesavladivi protiv đavolskih napasti ljudskih zasjeda. Zar nije lako svakome dokazati svjedočanstvima iz Svetog pisma Staroga i Novoga Zavjeta da će on u neko drugo stanje preoblikovati one u kojima bude i nastani se duh i da će ih uvesti u novi život? Tako je prorok Samuel rekao Šaulu: doći će na te duh Gospodnji i postaćeš drugi čovjek. A sveti Pavao veli: a mi svi koji otkrivena lica odrazujemo kao u ogledalu slavu Gospodnju, preobražavamo se u tu istu sliku, uvijek sve sjajniju, jer dolazi od Gospodinova duha, a Gospodin je duh. Zar ne vidiš kako duh preobražava na neki način u drugu sliku one u kojima stanuje? Lako ih naime prenosi od ljubavi prema zemaljskim stvarima da promatraju ono što je nebesko, od kukavičke strašivosti da budu duhom snažni i srčani. Znamo vrlo dobro kako su učenici bili plašivi, pa ih je duh ojačao, te su nadvladali sva progonstva i svim srcem ostali vjerni Kristovoj ljubavi. Spasitelj je dakle kazao istinu: bolje je za vas da se ja vratim u nebo. Bilo je to vrijeme kad je imao sići Duh Sveti.